meni ovo gore. Nekak obećava da sam došao na kraj uspona. Uskoro, jel? I da možda je tu neki prijevoj za ići na drugu stranu. U tom slučaju treba pogledat gdje sam i odlučit da li se ide natrag ili se ide dalje. Jer jedan ovakav uspon je dovoljan. Ako bi se spustio negdje iza gdje bi se trebao opet ići penjat, na kraju bi završio negdje